Bog svima, ja sam Nikola Miljenić i danas ću s vama opet odraditi trening i radit ćemo ovako. Počinjemo sa 10 marinaca bez fleka, pa nastavljamo sa 20 čučnjeva. Treća vježba je 10 marinaca, ovaj put sa sklekom. 2 puta 20 trbušnjaka. Prvi 20 će biti podizanje lopatica, drugi 20 podizanje u svijeću. Ali to morate prije to ću ja još pokazati kako ćemo raditi. I za kraj je samo 1 minuta u plenku, što ćemo raditi doticaj dlani i koljena. Pa krenemo sa marincima. Marinci bez fleka. Deset, 20 čučnjeva. Je rade gornjice vršnjaci. I završavamo sa minutom u izdržaju u plenku. Samo ponavljam, treba sat. Što se radi doticaj dlan kolja. Ja ću brojati u sebi.